Dok nas srca i cvijeće sa svih strana podsjećaju kako je Valentinovo, nije ni čudo što su mnogi zaboravili kako je danas i svjetski dan darivanja knjiga. Nama je to bio poticaj da danas dovedemo ovdje djecu vrtićke dobi i školarce, da jedni drugima čitaju nešto. Mali školarci otkrili su nam što su sve čitali. Čitala sam s mojim prijateljicom Paolom Mogu li razmišljati. Ja sam čitala Ljubav mrava i slanice. Ja sam pročitao Šaljivu priču Čuj, jesi li čuo? Ja sam čitala Zaljubljeni mačak, pjesmu koja se zove Nisam više klinka. Ona govori o tome kako je zaljubljen neko i kako ta ljubav vodi negdje razne smjerove i kako ona misli gdje će odvesti ljubav, na mjesec, sunce ili popravna dva. To je zapravo u duhu Valentinova i to smo trebali čitati, mislim, malim predškolcima i tako. Ovo okupljanje početak je akcije koja traje do kraja mjeseca. Radi se o akciji Čitam dam sretanca, gdje pozivamo sve ljude da poklone jednu novu ili dobro očuvanu knjigu za djecu koju mogu donijeti na odjel za djecu u Narodnu knjižnicu Grad. I akcija će trajati sve do kraja veljače i tada knjige za djecu poklanjamo vrtićima, pedijatrijskim ambulantama i drugim potrebitim ljudima. Mali osnovnoškolci prvi su se pridružili akciji poklonivši svoje knjige te pokazavši kako se ljubav može izraziti i na drugi način, a ne samo cvijetom ili čokoladicom.